Pozdrav! Danas ćemo oblikovati papirom. No za današnji sat potrebno je izvršiti prethodne pripreme. Skupite starog papira, letaka, rupčića i pribor potreban za kaširani papir, plastična posuda za smjesu vode i brašna, te četkica. Za sat likovne kulture pripremite nekoliko predmeta koji vam mogu poslužiti kao kalup. Na primjer, limenku od kave ili soka, posudu za cvijeće i sl. One nam mogu poslužiti kao kalup dok na njima gradimo ostatak predmeta. Za pripremu smjese za kaširanje ne postoji jedinstven recept, pa tako jedni koriste oštro brašno, a drugi glatko, i sve to u različitim omjerima. Ljepilo za tapete se pokazalo kao dobro vezivo kao i drvofiks, 1 do 2 žlice. No za pravljenje smjese dovoljna je voda i brašno u omjeru, 1 čaša vode na 3 čaše brašna. Kašu je potrebno miješati dok ne nestanu grudice te smjesa počne sličiti na smjesu za pravljenje palačinki. Narežite trakice papira, umočite u smjesu i oblikujte. Sve što smo iskaširali nakon sušenja je poželjno prelakirati, na primjer bezbojnim lakom u spreju radi dugotrajnosti. Zaustavite video i pripremite se za rad. Kaširanje je tehnika izrade papirom namočenim u ljepilo. Postoje 2 načina na koje možete kaširati. Kaširanje papirnom smjesom ili kaširanje nanošenjem komadića papira sloj po sloj na neki predmet, kalup. Mi ćemo raditi nanošenje papira na kalup. Potrebno nam je papir, najbolje su novine ili smeđe papirnate vrećice, ljepilo, kist za ljepilo, te folija za zaštitu stola. Kaširanje papira pripada kiparskim likovnim tehnikama. Kako je kaširanje kiparska tehnika, te njom oblikujemo volumen, prisjetimo se da se volumen oblikuje na razne načine. Poznajemo masu, a ona može biti raznolika. Monolitna, udubljeno ispupčena, prošupljena, plošno istanjena i linijski istanjena. A poznajemo i reljef, koji je jednom stranom spojen za podlogu, te može biti visoki, niski i udubljeni. Promotri. Je li skulptura pravilnog geometrijskog oblika, obla ili uglata? Skulptura je nepravilnog oblika, zaobljena. Umjetnički oblikovana tijela u prostoru zovu se kipovi ili skulpture. Naša današnja tehnika je kiparska tehnika, te se njome bave kipari. Kakva je masa ovog umjetničkog djela? Masa je prošupljena. Jesu li ovi predmeti prošupljeni? Kakvog su oblika? Predmeti su obli, uglati, prozirni, plastični, prošupljeni, plošno istanjeni i drugo. Gdje su predmeti smješteni? Smješteni su u prostoru. Neko tijelo nazivamo volumen, a mjesto gdje je to tijelo smješteno nazivamo prostor. Na prostoru naše planete Zemlje brojna plastična tijela zauzimaju i zagađuju Zemlju. Stoga ćemo očistiti naš planet i pomoći mu očuvanjem okoliša, bacanjem smeća u koš za otpadke, korištenjem starog papira u nove svrhe. Danas ćemo od kaširanog papira oblikovati predmet koji nam pomaže pri očuvanju okoliša, koš za smeće ili posudu za cvijeće, i tako obilježiti Dan planeta Zemlje koji se obilježava 22. travnja. Predmeti koje smo prethodno opisivali će nam poslužiti kao kalup. Lijepimo papir sloj po sloj, potrebno je nanijeti 6 do 7 slojeva na kalup. Pustimo da se sve osuši preko noći i stvrdne. Izvadimo kalup i rad je gotov. Prvi sloj papira treba biti umočen u vodu, kako se papir ne bi zalijepio za kalup ili prethodno ljepljenju nauljite kalup. Zadatak neće danas biti gotov u potpunosti,
jer će se rad morati osušiti, pa ćemo sutra vidjeti konačan rezultat i obojiti rad. Današnji zadatak možete raditi samostalno ili u grupi, prema uputi vašeg učitelja ili učiteljice. Učitelj ili roditelj, ako radite od kuće, pomaže prilikom zahtjevnijih dijelova rada. Zaustavite video, svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je izraditi koš za smeće ili posudu za cvijeće. Kako se zove likovna tehnika koju smo koristili? Koristili smo likovnu tehniku kaširanog papira. Kako se zove osoba koja izrađuje kipove? Zove se kipar. Jeste li zadovoljni svojim radom? Što je recikliranje? Izdvajanje materijala iz otpada i njegovo ponovno korištenje. Uključuje sakupljanje, izdvajanje, preradu i izradu novih proizvoda. U recikliranje spada sve što se može ponovno iskoristiti, a da se ne baci. Hvala na pozornosti i pozdrav!